što Srbi kroz čitavu svoju istoriju nisu nikada osvajali i eksploatisali druge. Njihovo nacionalno i istorijsko biće kroz čitavu istoriju i kroz dva svjetska rata, kao i danas, je oslobodilačko. Oslobađali su večito sebe i kada su bili u prilici pomagali su drugima da se oslobode. A to što su u ovim prostorima veliki narod nije nikakav srpski greh ni sramota. To je prednost koju oni nisu koristili protiv drugih. Šest vekova kasnije, danas, opet smo u bitkama i pred bitkama. One nisu oružane, mada i takve još nisu isključene. Ali bez obzira kakve da su, one bitke se ne mogu dobiti bez odlučnosti, hrabrosti i požrtvovanosti. Bez tih dobrih osobina koje su onda davno bile prisutne na polju Kosova. Neka živi Srbija! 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 Iz besperspektivne, ponižavajuće jugoslavenske sinteze, koja se svodila na šutnju nekadašnjih vladajućih krugova, Hrvatska iskoračila u slobodu, opredijelivši se za onaj politički put koji je vraćao, donosio i potvrđivao sva ona suverena prava koja danas imaju narodi svjetske zajednice. Treba se prisjetiti tog nedavnog vremena koji je sada daleko za nama. Zar je Hrvatska trebala pokleknuti pred povampirenim velikosrpskim političarima i njihovim zločinački raspomamljenim idejama? Nazad, nazad, nazad. Pomerite se nazad. Mogu Hrvati da stvaraju svoju novu državu, ali samo isključivo zapadno od linije Karlobag, Ogulin, Karlovac, Virovitica. Sve! Sve što je istočno od te linije, srpsko je! Više naše, od Subotice do Južne Srbije, biće naše od Skadra do Zadra. Biće sve ono što je naše bilo, biće sve u slobodnoj, u novoj, obnovljenoj srpskoj državi. Srbi, hteli ne hteli, moraju živjeti u istoj državi, a ostali kako im se sviđa. I želim da vam kažem da će oni koji su se poslužili ljudima da manipulišu radi ostvarenja političkih ciljeva protiv Jugoslavije, biti kažnjeni i biti uhapšeni. Već je srbočetnički masakar na Kosovu pokazao da se iza riječi velikosrpskih političara bačenih u lice hrvatskom narodu i drugim narodima bivše Jugoslavije skriva krvava projekcija budućnosti.
da će ti zločinački nastrojeni umovi posegnuti za najmodernijim sredstvima ubijanja u suludom nasrtaju na naše domove, na majke i djecu, na čast i dostojanstvo hrvatskog naroda. Demokratski izbori u proljeće 1990. godine pokazali su da je radikalni hrvatski iskorak učinjen na sintezi najaktivnijih hrvatskih političkih struja u prošlosti, narod s nadom prihvatio, a i iseljena Hrvatska poklonila mu je puno povjerenja. Hrvatima je dosta bilo podjela. One su mu uvijek u povijesti donosile samo nesreću. Komunističko strahovlašće u tome je otišlo najdalje. Dijelilo ih je po partijskim ideološkim kriterijima, po nacionalnom nasljeđu očeva i djedova. Razbijalo ih na izbjegle neprijatelje i politički sumnjivo iseljeništvo, na seljake i obrtnike sklone bogaćenju, na nepoštenu inteligenciju i onu koja pristaje uz režim. Svemu je tome učinjen kraj. Na osnovi objavljenih rezultata, glasovanje za predsjednika i članove predsjedništva Socijalističke Republike Hrvatske, a u skladu sa članom 390 Ustava SR Hrvatske, proglašavam da je za predsjednika predsjedništva Socijalističke Republike Hrvatske izabran gospodin dr. Franjo Tuđman. Slavimo s pravom. Možemo biti ponosni na te prve korake uvođenja demokracije i suverene hrvatske vlasti. Ali vrijeme je da već sutra pođemo na posao, da zasučemo rukave i da pregnemo na svim područjima života i materijalnom i duhovnom, da gradimo svoju domovinu svojim rukama, svojim mozgom, i da znamo da samo od nas ovisi kakva će nam ta domovina biti. Tih svečarskih dana Hrvatska je još uvijek bila u pogovnom zagrljaju jugoslavenske države, čiju je natrolu zgradu velikosrpsko bezumlje željelo pretvoriti u svoj dom. U pozadini, s do zuba na oružanim punktovima, rasutim po Hrvatskoj poput paukove mreže, stala je takozvana Jugoslavenska narodna armija sa svojim ubojitim oružjem i suludim srpskim generalima. Zato je prvorazredni zadatak armije da obezbedi uslove za miran raspad krize. Armija će istrajati na tom zadatku i na njemu ujediniti sopstvene snage. Taj uslov moramo obezbediti po svaku cenu. A di ćemo ovdje, zgradu ću dići ovdje. Sad ćemo pjeti. Zgradu ću dići ovdje, bre. Moj, hvala, ima 5 minuta. Ovo, samo, ne, bez Bog, ne. 5 minuta imaju, pred 5. Ne bude lovo, zgradu ću dići ovdje. Ne mora pričaš tamo, bre. Ma ne mora to krije mi talje stavljati, sreži moj. Sav njen arsenal bio je spremljen za agresiju na narode koji su je plaćali i uzdržavali za vanjsku obranu zemlje.
Srboslavija je držala za obračun s mirnim građanima više od 300 modernih aviona, više od 2000 tenkova, goleme količine topova i minobacača, nebrojena je skladišta streljiva i razornog eksploziva. Ta armija bila i ostala ideološki okrenuta protiv demokracije, velikosrpska, sa samim time spremna na najgora zločinstva. Njeni generali i visoki časnici, mahom srpske nacionalnosti, ostali su zagriženi zavjerenici protiv svake slobodne misli, stražari preživjele Jugoslavije u kojoj hrvatski narod nije mogao opstati. Ti ljudi s epoletama uskoro će postati neljudi, zločinački strvinari pod čijim će pokroviteljstvom narasti legije četničkih koljača i ubojica. Na Miloševićev mig, uz svesrednu pomoć jugo generala, velikosrpska bratija u Hrvatskoj pokrenula je balvan revoluciju, pod providnom izlikom da je srpski narod ugrožen od ustašoidne vlasti. Svi Srbi u jednoj državi. Postao je bojni poklič velikosrpstva na čitavom prostoru bivše Jugoslavije. Za Srbiju nema prečeg zadatka, a ne bi trebalo da ima prečeg ni za Jugoslaviju. Intelektualni začetnici te ideje sjede u Beograd, odakle stižu direktive za eskalaciju nasilja i zločina. Na području Hrvatske sa središtem u Kninu te ideje provode neprijatelji Hrvatske, otpadnici svih vrsta, zločinačke čete skupljene sa svih strana. Ako braći Slovencima, Hrvatima, čini mi se možda i Makedoncima, ne odgovara Jugoslavija, ne trebaju s nama. Mi ćemo biti Srbija, odavde do Makedonije. Ali to je istina. Prema tome, kogud vam dođe i kaže da je ovo njegova međa, taj je uzurpator, taj je došao da osvaja, tog imate prava da ubijete kao kjera pored tarde, jer je došao na kuzi. Jugoarmija dijeli oružje i naoružava buntovnike, koji će za vrlo kratko vrijeme krenuti u siloviti napad na Hrvatsku. Na njene građane, Hrvate, njihove domove, na žene i djecu. Plan je jednostavan. Hrvate treba na budućem prostoru Velike Srbije ili pobiti ili istjerati sa starih ognjišta. Jugoarmija je ubrzo okrenula na Sloveniju, provodeći želju velikosrpskih političara da se u silovitom nasrtaju sruši demokratska vlast i osigura prevlast dogmatsko-komunističkih snaga na čitavom prostoru Jugoslavije. Slovenci su se othrvali napadu, koji je armiji bio pokus za nove akcije. Ovo smatramo samo kao opomenu. A u sljedećem susretu bit ćemo još žešći. Karlovac i Karlovačka regija proživljavali su tijekom Domovinskog rata već mnogo puta viđanu ispisanu povijest.
opasnosti i agresiju s istoka. Ukoliko nas povijest bar u nečemu može podučiti, povijest je Karlovca vrlo poučna. U više od 4 stoljeća zbog svojeg je položaja, Karlovac uvijek bio grad od prvorazredne geopolitičke i geostrateške važnosti, kako za područje užeg životnog okružja, tako i za cjelokupni politički i državotvorni prostor Hrvatske. Stoga je i u Domovinskom ratu Karlovac imao osobito važno geostrateško značenje, pa su napadi na njegovo područje izravno prijetili presjecanjem hrvatskog teritorija. Već tijekom slobodnih višestranačkih demokratskih izbora i ustroja nove vlasti došlo je do sustavnog prodiranja Miloševićeve antibirokratske revolucije i u Karlovac. Njezina je funkcija bila da napravi inventar potencijalnih srpskih pobunjenika protiv Hrvatske i stvori klimu za preuzimanje grada. Prva se takva prozivka dogodila u nedjelju 4. veljače 1990. na autobusnom kolodvoru. Grupa od nekoliko stotina mitingaša za tu svrhu dovezena autobusima iz Krnjaka, Sjeničaka i Vojnića bila je zatečena slabim odzivom njihovih karlovačkih zemljaka. Pokušaj ovog folklornog mitingašenja nije uspio, pa su se mitingaši povukli na Vunsko polje. Kako je ovaj amaterski miting propao, uslijedio je novi pokušaj, ovaj put na mnogo autentičnijem mjestu, Petrovoj gori, a dovedeni su istaknuti profesionalni mitingaši. Na zboru su se okupili lideri, velikosrpski Jovan Opačić, četnički Vojislav Šešelj i jugokratski Dušan Pekić. Usprkos političkim animatorima s Kosova i Vojvodine, na zboru nisu dobili pravo da službeno govore ni Opačić ni Šešelj, pa su se izderavali mimo razglasa unutar svojih grupa pristaša. Glavni govornik Dušan Pekić iznosio svoje stavove u svojstvu delegata Hrvatske boračke organizacije, iako je bio stalno nastanjen u Beogradu. Ovaj miting pokazao deklarativnu snagu i ideološku usmjerenost njenih protagonista i sudionika. U svibnju na referendumu o suverenosti Hrvatske 94% građana Karlovca dalo je svoj glas za samostalnu Hrvatsku. Stanovnici većinskih srpskih mjesta nisu izašli na referendum, a situacija na terenu postala je sve napetija. U takvim prilikama, nakon smotre Zbora Narodne garde u Zagrebu, pristupa se ustrojavanju njezinih postrojbi i u Karlovcu. Najprije se ustrojava treća bojna druge gardijske brigade, koja je 26. lipnja došla na područje Duge Rese, a potom se 28. lipnja ustrojava prva bojna 110. brigade Karlovac.
sulude prijetnje koje smo čuli prije nekoliko dana s Radio Petrove Gore, gdje su odmetnici zaprijetili da će likvidirati Lasinju i ostala mjesta u općini Vrginmost u kojima su nastanjeni Hrvati, sada se i izgleda ostvaruje. Ovdje padaju mine svaki dan, snajperi gađaju ljude. Što se ovdje događa? Pa dolazak garde je bio uvjetovan prijetnjom koju ste spomenuli i na koju je Zbor narodne garde odlučio poslati ovdje jednu jedinicu sa osnovnim ciljem smirivanja situacije. Prvo smo dobili najtragičniju vijest da je pala i prva ljudska žrtva. Dojavljujemo našem zapovjedniku kod vašeg intervjua da moramo pothitno skupiti ljude da povuku tu žrtvu jer je pristup nemoguć, položaj je pod snajperskom vatrom. Do pada skradnika mi nismo imali nikakve artiljerije. U tom skladištu skradniku našlo se nekih minobacača, top B1 i ZIS. To su naši bili prva artiljerijska oruđa i onda je trebalo slagati poslugu. Budući sam bio i prije u bivšoj Jugoslavenskoj armiji zapovjednih diviziona kao rezervni starešina, imao sam spisak svojih bivših zapovjednika satnija, odnosno baterija, kako se tada zvale. Ja sam odmah po tom spisku povadio njihove adrese i pozvao ih da dođu pomoć, što su oni praktično jedno dočekali. Nijedan mi nije odbio, a jedino oni koji su otišli već u ljetu na drugu stranu da se tuku protiv nas, normalno njih nisam ni zvao jer su bili preko. Naše prve akcije i prva bojevo djelovanje je bilo 6.10. kad je bio Karlovac bombardiran iz Štrekovca, poznatog uporišta koje smo im uzvratili
imali smo tada samo 9 granata sa stopom B1. Kako smo uzvratili, nismo imali u tom trenutku ni nišanskih sprava, ni piketa, ni nikakvi, čak ni tablica gađanja. Sve smo išli po nekom sjećanju, a ovaj pravac davanja cijevi smo izveli na taj način što smo ručnom busolom našli kako su padale rakete, odnosno granate po vatrogasnom domu u Mostanju. Mi smo tim putem istim vratili naših 6 granata i mogu vam reći da su se onda utišale. Mi smo zapravo postali miljenici Karlovca, miljenici naše pješadije koja je tada branila se puškama tanzerama, tako zvanim. Kad su saznali da mi imamo topove, to je potpuno druga priča. Oko 21 sat, još uvijek su u skloništima građani Karlovca i Duge Rese poslije znaka za uzbunu danog prvi put danas u 13 sati i 45 minuta, pa ponovljenog u večernjim satima. Nakon što su Karlovac i Duga Resa danas poslije... ...staba Zbora narodne garde i od zapovjednika Rudolfa Prletića saznemo da je neprijatelj na ovom području Sivići pošas tijekom popodne palio preko 600 granata i topova haubica te uz podršku avijacije. I okolica vidaju rana. 50 sati u skloništima, a jutros prestanak uzbune i pokušaj da se grad dovede kako tako stanje. 3000 granata palo je na ovaj grad i okolo. 36 poginulih, 186 u bolnicama. Evo što je sve agresor razrušio tijekom proteklih 5 dana.
stotina metara daleko. Ovdje se vode sa žestoke borbe, a naša jedinica, grupa specijalaca za čišćenje ide sad kao prva grupa prema Turnju. Recite nam kako će teći ovo čišćenje? To nam je rapido. Nismo mi neki posebni specijalci, mi smo sastav treće čete, neke elitne, od smrti. Očit ćemo to od zengi i gotovo. Nema puno. Je li Šarac sluša? Šarac loje i samom ujutru zapjevam moj mitraljac kroz jelovo granje, ustašama svira ustajanje, jebi ga. Za one koji ne znaju. Iza 13 sati napuštena je od strane jugoslavenske okupacijske vojske i kasarna u Lušiću. 20-tak vozila sa 70-tak ljudi otišlo je u obližje Mekuše. Da vidimo što sve ima u ovom vojnom objektu. Najkraće rečeno, Karlovac sada ima 5000 pušaka više i 300 vojnika jugoslovenske manje. Bez incidenata je na taj način oživotvoren dogovor o odlasku jugoslavenske armije iz grada, istina obliže u obližnje Mekušije. Ali konačno je oružje teritorijalne obrane Karlovca, Ozlja i Dugarese dospjelo onima koji su ga i platili. Iz vojarne Robert Domani u Lušiću danas je samo sa osobnim naoružanjem otišlo 112 oficira i vojnika jugo vojske te jedna žena sa djetetom u koloni u kojoj je bilo 15 vozila. No tijekom su prošle noći u smjeru bez povratka otišli i dosadašnji stanovnici vojarne Petra Gora i nekih manjih objekata, pa je s toga ukupan zbir od 300 odlazećih. Premda je time obrana na ovom 20 km dugom frontu ojačana, opasnost za grad još uvijek vreba sa svih strana. 1500 tona eksploziva je u Jamadolu, a tu su blizu i jake agresorske snage u logorištu, Nekuši, Kamenskom, Terovcu i Štrekom. Karlovca još vijest da su organizirano i za Bukmanić ovaj grad stigla svi autobusa i izbjeglica sa tog. Grada 110 zabrani svoj rodni prag, maskirnom nošnjom uz ocijaj vijeka, gardisti pišu povijesti trag. 110 zabrani svoj rodni grad, 110 zabrani svoj rodni grad. Gade nam znak, uz prijatelje i ona brani, Karlovac drevni, naš voljeni prag. 110 brani svoj rodni grad, 110 brani svoj rodni grad. Fakini, stari, mladi, još više, borci
su čvrsti, to zna grad. I vole vino, jesmu i žene, a vole Hrvatsku. Na četiri rijeke rasti u njedru Hrvatsko. 110-a brani svoj rodni grad, 110-a brani svoj rodni grad, 110-a brani svoj rodni grad, rasti u njedru. Kad nam srca tuku zajedno. Nema predaje, pjevajmo sinovi pobjede. Oni će mrziti, mi ćemo ljubiti svaku stopu svog doma jedino. Nema predaje, pjevajmo sinovi pobjede. Mogu nas lomiti, al neće slomiti, kad nam srca tuku zajedno. Nema predaje.
Ujutro 4. studenog 1991. u 8 sati i 40 minuta uz jaku topničku i minobacačku podršku počeo je proboj postrojbi Jugoslavenske narodne armije i rezervista iz vojarne logorište Kokajnice. Snage predložene domaćim četnicima doslovno su dva dana proputnjale krajem između rijeka Mrežnice i Korane i za sebe ostavile 14 masakriranih civila te brojne oštećene i uništene objekte. Izlazak tenkova iz logorišta bila je kulminacija događaja koji su počeli mnogo ranije tijekom ljeta i jeseni, kada je neprijatelj u vojarnu dovukao čak 400 novih vojnika i rezervista. Uz pripadnike Skratske i Kosijarske čete dolazili su i pripadnici JNA iz Srbije, a povlačena je kiselina za akumulatore tenkova te vozači. Do trenutka proboja u logorištu se našlo 685 pripadnika JNA i domaćih četnika, a u vojarni je bilo 67 tenkova, 10 oklopnih vozila, 100 kamiona i drugih vozila, velike količine topničkog, raketnog i streljačkog oružja i streljivo, kao i skladište hrane 5. vojne oblasti. Vojarno je blokirala 110. brigada Zbora narodne garde i policija, a od pokušaja napada odustalo se zbog stalnih pregovora i primirja. Akcija izvlačenja, nazvana Bura, bilo je pravo iznenađenje za hrvatske postrojbe, krenula je u 4 pravca. Prema Svete Doroteji, prema Bariloviću, prema Dugoj Resi, te prema Banjskom selu i Leskovcu. Unatoč prvom nesnalaženju, neprijateljski napadi zaustavljeni su na gotovo svim pravcima. Pred Velemerićem pripadnici 3. bojne 2. A brigade uništili su dva tenka, a kod lovačke kuće kod Banjskog sela kolonu tenkova zaustavili su maljutkaši 137. brigade. Prije toga pripadnici 110. brigade uništili su na pravcu Svete Doroteje 2, a na Belajskoj jedinici još 4 tenka. Zbog toga je neprijatelj odustao od daljnjeg napada prema Bariloviću i krenuo na izvlačenje pomoćnim pravcem Belajske Police, Ladvenjak, Selišće, Marušići. Ujutro 6. studenog do 11 sati preko lansirnog mosta u Malićima na desnu obalu Korane izvučena su 33 tenka, 10 oklopnih vozila, 51 kamion s naoružanjem i streljivom te 10 drugih vozila. U našim rukama je i vojarna logorište odakle je okupator minobacačima i topništvom razarao Karlovac. Okupator je u bjesomučnim bombardiranjima Turnja i Belajskih Poljica iz zraka izgubio danas jedan zrakoplov, a u pomahnitalosti pogodio je i vlastitu vojarnu na Kamenskom. Prijetnja Karlovcu, kao i ona od srbočetničkih hordi, skladište oružja, 1000 tona streljiva i eksploziva u Jamadolu u rukama je hrvatske vojske. Zapriječena sva skretanja s brze gradske ceste u Karlovcu, takav doček konvoju 4. brigade okupacijske vojske na njegovom prolasku kroz Karlovac za Tuzlu iz Jastrebarskog i stoga što je ta vojska ovom gradu u posljednjih mjesec dana donijela razaranja i zla kakva nije doživio u svojih 412 godina postojanja.
Oko 11 sati i 30 minuta pojavili su se prvi tenkovi, posljednje od 203 oklopna vozila, tenka, kamiona, samohodna topa, vozila s minobacačima, te sanitetska i druga vozila, prošlo je oko 14 sati i 30 minuta. Prolazak konvoja kroz grad iz Jastrebarskog protekao je bez ijednog incidenta, osim što je prilikom mimoilaženja sa zaprekom kamionom jedan tenk zapeo i skrenuo kamion na minu koja je eksplodirala. Znak za opću opasnost dan je u Karlovcu u 5 sati, a trajala je punih 12 sati. Nakon što je neprijateljska vojska ušla u Slunj, hrvatska vojska tu još uvijek vodi borbe za pojedine dijelove grada, bolnica je u plamenu, a srbočetničke horde počinile su nova strahovita razaranja. Posebno snažan otpor okupatoru hrvatski borci pružaju u predjelima Cetingrada te još nekim selima i neprijatelju nanose gubitke. Pred divljaštvima okupatora Banjalučkog korpusa te iz pete oblasti bivše jugovojske i srpskim teroristima iz Slujske općine u strahu pred novim zločinima izbjeglo je u susjedne bosansko-hercegovačke općine oko 8000 žitelja. Evo ovdje u Slunj ulazi tenkovska brigada Jugoslovenske narodne armije. Je konačno slobodan, više nikada u Slunju ustaša biti neće. Ekipa televizije Beograd je prva ekipa koja je ušla u oslobođeni Slunj i koja će svojim gledalcima prikazati prve snimke iz ovog kordunaškog grada. Tađava, takozvana Lička brigada. Izvršena još jedna razmjena zarobljenika, ovaj put u Turnju kod Karlovca na domak Koranskog mosta. Razmjena je izvršena principom 1 za 1, tako da je za 6 zarobljenih pripadnika hrvatskih oruženih snaga razmijenjeno 3 žene i 3 muškarca koji su bili zarobljeni u hrvatskim logorima. Kordunski borci su izvršili zamjenu svojih jednog borca za jednog zarobljenog pripadnika hrvatske paravojske.
prigradska naselja grada, Turanj, Mostanje, Švarča, pa i sam centar grada. Detonacije odjekuju dan i noć. Tijekom poslije podneva napadi na grad su pojačeni, pa je zbog napada iz višecijevnih raketnih bacača na pojedine dijelove grada proglašena opća opasnost. Rat u Karlovcu bijesni i odnosi nove žrtve. Tijekom noćošnjih napada okupatorske vojske terorista poginulo je troje, a ranjeno 9 osoba. Vrhunac bezobzirnih rušilačkih napada je bio još jedan minobacački napad na Karlovačku bolnicu na Švarči. Na sreću ni ovoga puta, to je već treći napad na ovu zdravstvenu ustanovu, osim materijalne štete nije bilo žrtava. Danas je na ratištu poginuo još jedan kolega, novinar čije je jedino oružje bila kamera. Živko Krstićević snimio svoje zadnje kadrove za WTN na turnu nedaleko od Karlovca. Tamo, jel da? Tamo se spadnu ovi kurma.
što su okupacijska vojska i odmetnici tijekom jučerašnjeg dana opljačkali i zapalili desetak kuća na Popović brdu Jelašima i Mikšićima kod Karlovca, tijekom protekle noći pokušali su pješački napad preko slapa na Korani na logorištu na jugoistočnim prilazima gradu. Hrvatska vojska taj napad zaustavila je vatrom iz pješačkog naoružanja. Potom je u 23 sata i 40 minuta neprijatelj otvorio minobacačku vatru na rubna područja Karlovca iz smjera Popović brda i Mekušja, a provokacije su nastavljene vatrom iz pješačkog naoružanja, pa je sad znak opće opasnosti koji je trajao do sad i za ponoć. Mi smo došli u goste, došli smo u goste na jedno dosta problematično područje. Turanj, Karlovački Vukovar. Kako je ovdje? Pa ovdje je sada trenutno situacija relativno dobra, no 11. i 12. mjesec su bili vrlo problematični zbog borbi, pa onda prekida borbi radi prolaza konvoja vojske koja je izlazila iz Zagreba na ovo područje prema Bosni. Od samog potpisanog primirja tu su mnoge sitne čarke, ali zapravo čistih pješadijskih borbi nije bilo. Znači li to da ste vi prejaki na ovom području da bi oni uopće mogli krenuti? Pa dosta smo jaki, neprijatelj ni ne pokušava pješadijski na nas doći, on kao što sam već jedan put i rekao, čim se nešto dogodi ratuje protiv civila i materijalnih dobara, a vrlo rijetko protiv same Hrvatske vojske. Ja bih pozdravio prije svega sve žitelje grada Karlovca, zaželio im sreću u budućnosti, normalno pripadnike 110. brigade, pripadnike 1. bataljuna 110. brigade. Gospodin Javor, evo došli smo kod vas. Nadam se da neće biti nikakvih problema dok mi ovdje budemo boravili. Dobro nam došli. Hvala vam lijepa, bolje vas našli. Možemo li, pošto sam čuo da ova potreba na koju ja sada nailazim ovdje, djeluje jako dugo i da je jedno od prvo formiranih, najprije formiranih na području Karlovca. Da ukratko kažete jedan put, tih dečki ipak su izgleda najteže i najviše prošli u ovom ratu. Ovo i jeste prva postrojba Hrvatske vojske na teritoriju općine Karlovac. Boravite u postrojbi 1. bataljuna 110. brigade. Formirana je 28.6.1991. i još za mjesec dana slavit će svoju godišnjicu. Bila je na svim ratištima gdje su ratovali u okviru naših postrojbi i u okviru 1. bataljuna 110. brigade. Ova postrojba kod koje sad gostujete bila je na svim ratištima. Iznijeli smo na leđima ovaj rat na ovom području, spasili smo grad Karlovac. Spasili smo ga zato što je to naš grad, što ga volimo. Da mi možda malo kažete, imam osjećaj da neki ljudi ne znaju koliko je u stvari u opasnosti bio Karlovac. Sve je praktično uništeno, tako je trebao u stvari izgledati Karlovac. Međutim, nismo dozvolili, nismo dali preko rijeka. Naše rijeke su nas branile i od Turaka i od drugih tuđina, obranile su nas i od ove napasti koje smo imali sad protiv sebe. Za kraj, imate li možda vi specijalnu glazbenu želju i jas ili neki spot koji biste voljeli čuti? Neka bude ono što je zaželio moj prijatelj Vlado,
neka bude naša Wolfova balada. Hrvatski gardist zna. Hrvatsku slobodnu sretnu, mnogi život će dan na cijelom ovom svijetu. Za Hrvatsku svatko će znat. Barjak ne se nek Bog ga čuva od zan, kako se za dom boji. Hrvatski gardist zna. Izuzetno mi je drago da na obilježavanju godišnjice formirana 110. brigade mogu pozdraviti nama dragog gosta, gospodina generala zbora Antuna Tusa, načelnika glavnog stožera Hrvatske vojske. Dragi borci 110. Karlovačke Hrvatske brigade, u ime svih pripadnika Hrvatske vojske, jasno i glavnog stožera, lično čestitam ovu prvu obljetnicu. Ovom zgodom, u ovom sastavu, želio bih da izrazim prije svega svim građanima Karlovca, svim ljudima ovog šireg regiona Karlovca, i Slunja, i Ozlja, i Duge Rese, i svih ovih vaših okolnih mjesta. Izuzetno priznanje koje mi u Hrvatskoj vojsci gajimo prema vama i zahvalnost za sve što ste učinili u obrani ne samo svoga grada i kraja, nego čitave. Karlovac je isto tako, kao i Osijek, kao i Sisak i mnoga druga mjesta, Zadar da ne nabrajam, bio na samoj liniji fronta. Obrana Karlovca bila je odlučujuća za opstanak Hrvatske. Na ovom prostoru bitka se vodila za presjecanje Hrvatske. Bitka
za komunikaciju koja je život značila, Rijeka Zagreb. I da svega toga nije bilo, mnoge probleme, sigurno ne konačan poraz, ali daleko, daleko veće probleme imali bi u 9., 10. i 11. Da mnogi od njih ostanu u Hrvatskoj vojsci, da se uključe u djelatni sastav Hrvatske vojske, da Karlovac sa svojim borcima stvori i mirnodopsku svoju vojsku. Još jednom, hvala 110. i svim karlovačkim brigadama. Hvala gospodinu zapovjedniku, dame i gospodo, dragi prijatelji, slavljenici i gosti. Posebna mi je čast i zadovoljstvo da sam ovdje među vama kad obilježavamo godišnjicu 110. brigade Zbora narodne garde. Brigade koja je postala simbol ustanka u borbi protiv velikosrpskog hegemonizma i imperializma u ovoj regiji. Brigada koja je bila jezgra stvaranja postrojbi Zbora narodne garde u Karlovcu, Ozlju, Dugoj Resi, Ogulinu, pa na neki način i Otočcu i širom Rige.
No.